Tarik Hođić, redatelj, filmski redatelj, redatelj vrlo uspješnog i nagrađivanog filma Screen for Me Sarajevo, za koji se može slobodno reći da je svojevrsni ambasador naše zemlje. Priča o jedinstvu, zajedništvu, empatiji i volji za životom. Nekako bih rekla za svim onim što smo pomalo izgubili. Tako ispade na kraju. <laughs> Screen for Me Sarajevo, zadnjih ovih godina po festivalima je bio i samo smo nekako lijepe stvari doživljavali onako što se film ovaj, što se film desio. Spomenut ću svakako ovaj, Jasenka Pašića, mm -hmm. čovjek koji je generalno otkrio tu priču. Kontaktirao me jedan dan i rekao jesi li čuo to i to? Bruce je dolazio u Sarajevo u rat kod opsada, on držao koncert. U tom trenutku je to meni izgledalo kao neka naučna fantastika jer apsolutno nije postala nikakva informacija. I nakon nekog vremena mi je rekao hoćemo raditi film. Krenuli smo. Međutim, ništa od tog filma definitivno ne bi bilo da nije iza svega toga pojavio se producent Adnan Čuhara. Producentska kuća prime time i izgurali smo. Ovo što se sada desilo s filmom, onaj, moram reći iskreno da ni u najoptimističnijim tim nekim, nekim našim razmišljanjima nismo očekivali da će nekako tako, mislim oni sad trenutno 2 je imao ovaj, distribuciju širom svijeta na svim kontinentima se prikazuje ono što se dešava svakog dana od, čini mi se, od prve premijere, da ljudi koji su gledali taj film, ljudi iz regije, ljudi iz Bosne i Hercegovine, kažu često jednu stvar što je zajednička svima. Kaj, ovaj mi je film nekako podsjetili smo se kak smo bili ljudi u ratu. Šta se desilo? I, I upravo to je nekako, i sam sam postao toga svjestan, mada sam u ratu bio i mlađi, koliko imao sam, 15-16 godina, ali znam da su bile nekako stvari potpuno drugačije. Ljudi su bili bliži jedni drugima. Da li je to zbog neke neposredne opasnosti, da li je to neki ljudski instinkt koji je bio, ali mislim da smo bili bolji ljudi i puno topli. E sad neću reći da smo loši, ne, ne želim apsolutno tako da zvuči, e, koliko god ovaj nas svakodnevno bombarduju nekim lošim informacijama. Volim se sjetiti uh, ove poplave koja je bilo prije nekoliko godina. Kad smo ponovo ponovili uh, što znači solidarnost, šta znači pomoć komši i tako dalje. Znači mi tu imamo apsolutno u sebi, ali nekako da li neko to kontrol sam radi ali činim se da je to jedan generalni trend. U medijima više nema dobrih slika, nema dobrih priča. Sad ja možda preskačim ovaj, ne, sa teme na problem. temu, slobodno uh... me kanališi, <laughs> uh, ja sam već na mediju ovaj, skočio, nema veze. Vidi, uh, ovako, ja bi se sad vratila na početak priče uh, kako je nastao film Screen for me Sarajevo, već si ti napravio uvod. Mm, zanimalo me je to uh, da nije, znači rekao da nije bilo producenta, E, to ne, je možda najvažnija je stvar reći koja govori, govori dovoljno o tome gdje živimo. Znači, mm. film je, znači, uspio i sad u ovom trenutku svi znaju za njeg, svi hvale film, svi govori svaka čast, odlično. Međutim, zamalo je se moglo desiti da se taj film ne snimi kao stotine drugih filmova mojih kolega koji pišu. Znači, ostaje ostaju laticama. Znači, ste, ja jednostavno, da pomoć. se nije desio čovjek koji je rekao ja ću uložiti svoja sredstva, naću načina, Generalno ništa od toga ne bilo. Bruce Dickinson je svjetska zvijezda koja baš i nema vremena za neke naše hirove, Jel mi snimamo ili ne snimamo neke stvari. Mislim da je to, to, to činjenica. I to dovoljno govori o to, ali evo recimo često se to pominje, pogotovo kada je film festival u pitanju, recimo samo taj budžet za kulturu koji je svake godine manji i manji. Znači mi jedino ovdje što imamo, konkretno u federaciji BiH, Znači, imamo tu fondaciju koja više godišnje ne može ovaj, sa budžetom tim, ne može se uraditi jedan igrani film. Što je dovoljno da govori o tome da je to jedna lagana katastrofa, što se kaže, no potop totalni. Umjetnici, kolege odlaze, gledaju gdje će radit van. Znači, svak traži neku priliku, jednostavno, ne samo za egzistenciju, nego i za profesionalno savršavanje, za dalje rad, tako da. Itd. Dakle, spomenuli smo već da je film prekazivan širom Bosne i Hercegovine, ali i u regiji. Zanima me kako su, kakve su bile reakcije u regiji, u ostalim gradovima van BiH. Znači, generalno, nekako uvijek su jako slične reakcije bile. Bez obzira gdje se film prekazivo, i da li u Europi, i da li u Americi, Australiji, znači, mi dan danas dobivamo maila za film. Ali vraćam se na sami početak. Znači, na početku smo dogovorili jednu stvar. Pošto je nekako je takva, takva je priča bila, ja sam kodan, ja, ajmo rad film da ga razumiju šveđan, to je neka bila naša interna. Onaj, da, da svi apsolutno mogu shvatiti čemu se radi e, da, i onda smo ogolili sve, apsolutno smo se i radili smo tako film, nismo željeli da pričamo o uzrocima rata, smo željeli bil, znači čuval, pričali smo priču iz ugla tineđera kojim je jedan dan počeo rat u njegovom gradu, njegov grad je opkoljen i on želi da sačuva svoj zdrav razum. To je znači u podtekstu svega. Mm -hmm. Film se jako dobro... Uh, jako dobro prošao bilo gdje. I ono što je bilo nekako... Trst, uh, glavni prvi test je bio na Sarajevo Film Festivalu. I tu smo imali ljude apsolutno iz cijele regije. Mm -hmm. Znam dobro, bila je neka ekipa iz Novog Sada. Bile za... Jednostavno, puno ljudi dolazi na festival. I svi su suzama su završili gledanje tog filma. To se svaki put desilo na svakom festivalu gdje smo učili. Film je otprilike bio na 20 festivala, znači projekcije završavaju sa suzama. E sad, što je najzanimljivije, suze, kad kažu suze na Balkanu, nekako mi možemo razumiti jedne druge, svi smo nekako u tom problemu bili, razumijemo. Ali ovaj, bilo je zanimljivo gledati kako, kako to evropljani doživljavaju. Znači, na neki način, ujedno se i reanimirala jedna priča o opkoljenom Sarajevu, i svom užasu što se dešavalo, a s druge strane ti vidiš da ti, da ti ljudi uh, u jednom trenutku kažu mi realno nismo bili svjesni svega šta je. Znači jednostavno medijsku smo imali blokadu i tako dalje. Ali u, u svakom slučaju do dana, danas, znači koliko dvije i pol godine kako je film, završen od, od, od premijere do danas. Znači, još uvijek nam stižu mailovi, čak evo par, par ljudi iz ekipi im rekli da im stiže razglednica. Tipa, neko nađe, neće adres pošalje razglednicu, zahvali se i tako dalje. To je to. Dobro. Spomenuo si medije, već smo pričali ranije o medijima i kakav utjecaj imaju na kakvu sliku šalju onama u svijet. Pa vidi, mediji su nekako posebna priča. Ja privatno sam najviše nekako ljut na medije. Ljut sam na novinare. Zato što traži loše priče. Da, da li su, mislim, sad ne, ne, može se jako teško generalizati. Da li kraže, loše priče ili mi stvarno imamo toliko loše Mislim, imamo mi loše priča, ali ne može se potencirati uvijek na nekoj stalnoj opasnosti kojim nas satiraju svaki dan. Znači, ja povremenom se dešava, barem jednom mjesečno, mama, moja mama je zabrinuta, kreće ratno. Mislim, mama, pa da vidim gdje je pročitala, šta je gledala. Razumiješ, jednostavno tak, takve informacije šalju. Igrom slučaja radio sam više projekata u kojem sam obilazio cijelu Bosnu i e, Hercegovinu. Evo ove godine, recimo, uz duži poprijeko. I ono što mogu reći je da nikad ni jedno loše iskustvo nisam imao u bilo kojem dijelu BiH. Znači, apsolutno. Znači, s jedne strane imamo rat, znamo da se užasne uzra, stvari dešavaju. To, to je već uh, Neću reći da je istore, to je naša svakodnevnica. Ali imamo, znači, imamo sudstvo, imamo tužnost, nek se bave tim stvarima. S druge strane, mi gdje god dođemo, ti vidiš da je ovo zemlja divni domaćina. Dobri ljudi koji žele da ugosti, koji žele da te dočekaju i tako dalje. I to se nema, evo recimo, često volim spomenuti priču, to je vezano za Liga i Zetni dokumentarac. Kada sam očeo u Banja Luku, moj, moje prvo iskustvo sa Banja Lukom. I znači idemo ja, kolega Hari Šečić i još je neko bio nas šetamo i za ponoći u Banja Luci kroz neki park jer ne znamo da nađemo neki objekat. Znači to je već ponoć iz Banja Luke na osnovu medijski, možda bi se mi trebali tad u tom trenutku plašiti. I znači, idu neki momci i mi njima priđemo, oprostite, molim vas, zanima nas prvi put, smo gdje se nalazi ta i ta diskoteka i čuo nas po akcentu, pitaj odakle ste. Ja govorim, ja sam iz Visoko, kolege su iz Sarajeva kaj je to je malo, aj kaj mi ćemo vam po pomoći, odvest ćemo vas da ne bi zalutili ako niste ranije dolaz, tu nećete naći. Momci nas najnormalnije odvedu, ušli smo tamo, bili, prekrasna iskustva, znači nekoliko dana tad sam proveo u Banja Luci. I nakon toga, to sam nekoliko puta spominjao, uh, nakon toga volim reći, ljudi moramo shvatiti, mislim, ne možemo živjeti u strahu, ja razumijem da čovjek mora biti to prizad, ali nije iza svakog čoška ubica koji te čeka ovaj likvidirati, realno. Znači, dešava se s druge strane, opet se referiram sad na taj film Liga izvrtnih gentlemena, Prijatelj moj, koji je također iz Banja Luke, sad koji treba da dođe u visoko u jednom trenutku. I kaže, ok, e, kaj je pitaću nešto, ali nemoj me pogrešno shvatiti. Šta je problem? Reci, kaj je visoko, je li tako muslimanski grad? Pretežno, da. Hoće li mene da bije? Znači, to je realno pitanje mladog čovjeka. Rekao, vidi, može da te bije ko što i mene, može neko da prebije negdje ako se nađem u pogrešnom mjestu, pogrešno vrijeme. I, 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 ta naša druženja, znači ti vidiš da mladi ljudi pogotovo nemaju problema. Samo ih treba nekako spojiti, treba ih uveza, da budu dio nekih projekata, zajedničkih priča. I mislim da u svakom slučaju ova zemlja ovaj, može bolje. Pa ja mislim da ima dosta zaista tih projekata i naravno radit će se još, ali Sigur. ovaj, Evo, volim spomenuti, ne nisam. znam, uh, institut Kult koji radi s mladim ljudima. Znači, kad sam upoznao te, tu ekipu, tad sam nekako najveću nadu dobio da će se u ovoj zemlji stvari početi dramatično mijenjati. Znači, njihovi projekti, non stop je uvezivanje, ali su to već, uh, to institut koji radi po Europskim nekim standardima i tako dalje, koji imaju sve certifikate, jednostavno, kad dođeš tamo imaš osjećaj nekako da nisi u Bosni i Hercegovini, što ovako često neka ljudima zvuči kao kompliment, nažalost. Um, da, ja sam nedavno, pošto sam iz Mostara i tako ljudi su me pitali, moji prijatelji izvana, uh, čuli smo da je u Mostaru kao još uvijek tako prilično ne rat, ali približno ratna situacija, kao da li se vi mladi družite tamo, jedni i drugi kao s lijeve i desne obale. I meni je ono bile, ja sam... Pa neko, kako, zašto se ne bi družili? Ali očigledno oni su takvu sliku stekli o nama zahvaljujući medijima. Da mi jedni s drugima uopšte ne razgovaramo, ne komuniciramo, da se ne družimo, da je tu neki zid između nas stavljen. I zbunila sam se stvarno. I sad teško objasniti tim ljudima da, mislim, ne znam kako, smiješno mi uopšte ču da je ovdje još uvijek rat. I da oni ne znaju da je ovdje stao rat. Znači mi ostavljamo sliku, šaljemo sliku u svijet da je ovdje još uvijek postoji rat. Da, da traje. Da. I, e, sad se desi, recimo, pa upoznali smo preko ovog filma mno, mnošto ljudi koji dođu kasnije u Bosnu. Pa, Alex... pa se iznenade kad vide da... <laughs> ne, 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 da, da, da vide, nego ljudi odjednom, ima njih koji mi možda ovdje došli živjeti i tako dalje. Imamo još dvije minute. Drago je da ga šta je sa mladima koji odluče ići odavde? Da li bi ti otišao? Vidim. U mom slučaju ja se borim da ne odem. I mene može odvesti posao, naravno, ali nekako još uvijek, u igrom slučaja moja supruga ima je njemački državljanin, u svoje strane Nijemca. Još uvijek za naše dijete nisam želio da, izla... da tražimo pas, mada ima svoje. Nekako djelovalo mi da je to već jedan korak ka odlasku. Ne bježim od toga, mislim, danas sutra posao, ali borim se da radimo ovdje, da, da, živimo jer nekako opet ovdje su onaj, to smo mi, ovdje su naši ljudi. Mislim, gdje god da odeš, postaješ nekako gost u tuđoj kući. To je moj neki doživljaj. Ja se često žive. osjećam ovdje gost, kao gost u svojoj kući. I to je moj problem. Ne, pa to je Ali problem. ne samo moj, nego Ali apsolutno, ne ljudi koji odlaze, onaj, potpuno razumijem koji odlaze. Koji traže jednostavno. Što bi neko proveo još 20 godina, 30, mislim, ne znam sad, lupam te godine, zašto bi proveo, želi bolji život, želi bolje za, za svoju djecu. I ako to ne može realno ovdje, mislim, ono, ima tamo priliku, što ako da ne... Ako ostanemo, što nam je činiti? Ma vidi, trebamo se truditi, trebamo se uvezivati, trebamo se družiti, trebamo pričati dobre priče, apsolutno dobre priče.